na mjesto dosadašnjeg drvenog križa, Marinko Kuntić i njegova obitelj, supruga Veronika i sinovi Petar, Siniša i Antun, podigli su mramorni križ pored svojega posjeda na obilaznom putu prema Paliću, nekoliko kilometara poslije skretanja za Bunarić. Kako teritoriji oko Bunarića pripada župi Marija Majka Crkve, križ je uz prisustvo brojne rodbine i prijatelja blagoslovio župnik velečasni doktor Marinko Stantić na blagdan Svetog Antuna 13. lipnja 2020. godine. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I Duhom tvojim. Prije nego što započnemo sam blagoslov križa i prije nego što nas kiša razvija, rekao bih i zahvalio onima koji su podigli ovaj križ i koji naravno drže do toga križa. Križ je simbol kršćanstva, križ je naše sredstvo spasenja. Križevi kao i putaši su u stvari oni koji su imali zadatak podsjetiti svakoga prolaznika na one trajne vrijednosti. Jer mi se znamo nekako kupirati previše ovozemaljskim i sve ono što nas nekako ovdje veseli na zemlji, znamo nekako onda potisnuti ono vječno, trajno, vrijedno. A križevi su evo imali tu taj zadatak da se sjetimo da smo ovdje prolazni na zemlji, da idemo prema vječnome životu, ali ujedno da svaki teret kojega su naši stari, ali i sadašnji zemljoradnici teškom mukom obavljali, da se sjete da je to upravo evo i Krist pretrpio i da je muka blagoslovljena. Križ, pošto je ovaj križ bio drveni, podignut je negde 50 koje godine, ne znam tačno, podigao ga je moj pradeda i moj deda Marko i Nikola Kuntić. Ja sam ga samo obnovio pošto je bio drveni, sad sam napravio da ostane za sva vremena i da se zna koga je obnovio. Korpus i Lazarica Mareja je samo peskaren, ufarban, a križ je bio drveni, znači to je raspalo se i od veštačkog mermera je napravljen.